dami i gospodo, pred vama su natjecatelji koji su se kvalificirali nakon kvalifikacijskih turnira tijekom 2010. i početka 2011. godine u standardi i polufinalisti iz kojih ćemo tražiti same finaliste za latinsko-američke plesove. Meni dozvolite da vas predstavim natjecatelji, odnosno zemlje iz kojih dolaze. Couple from Slovenia, please present yourself. Thank you. Hvala. Couple from Bulgaria, natjecatelji